šta ću reći, nije baš najbolja utakmica bila, ali eto, bez... Može li se popraviti ovi bodovi negdje, gdje se mogu nadomjestiti? Pa naravno, može se, ja mislim da smo mi ovaj, sa Belgijom favoriti u našoj grupi, tako da imamo još utakmice koje moramo te bodove, tako rečeno, vratiti. A po tebi, u čemu je problem bio, pa ovaj kipar ovako pobjedio, jednostavno bio... Ne znam, problem. Ja bih vam rekao šta je problem, ali ne znam. Loša utakmica bila, ne znam, nije naš dan bio i eto, to je to. Ova igra, osim gubitka bodova, ne ulijeva povjerenje u ovo. Sama igra, osim gubitka bodova, ne ulijeva povjerenje da bi se moglo negdje to nadomjestiti, jer ovo je danas bilo jako loše. Dobro, eto, kako sam rekao, nije naš dan bio, ali imamo još utakmice, naravno, nije zadnja utakmica bila, pa da se nismo kvalifikovali. Onda ova imamo ponovo utakmice, pa gledat ćemo da to napravimo ponovo dobro. Hvala.